Pa što se tiče ruske agresije na Ukrajinu, Republika Hrvatska, a i mi kao zastupnici u Hrvatskom saboru smo vrlo jasno osudili ničim izazvanu agresiju Ruske federacije na Ukrajinu, podržali vladu Republike Hrvatske u svim mjerama koje poduzima usuglašeno sa članicama i s jedne strane Europske unije i s druge strane članicama NATO-a. Prema tome, naša pozicija u Republici Hrvatskoj, pa kad spominjete i referirate se na protjerivanje pojedinih diplomata, biti će u potpunosti usuglašena sa državama članicama Europske unije, kojoj zajednici pripadamo, pa prema tome, o tome će se na razini i ministarstva i vlade Republike Hrvatske vrlo brzo vlada odrediti. A imate li lista država članica Europske unije? Nisam čuo, da? Imate li lista, što vi mislite o Branko Bačić? Da li bi Hrvatska trebala protjerati ruske vojnike? Ja držim da sam se kao zastupnik predlažući deklaraciju Ukrajine mjesec dana prije nego što je pokrenuta agresija na Ukrajinu. U jednoj tihoj diplomaciji sa predsjednicima drugih klubova u Hrvatskom saboru dogovarao da se donese jedna deklaracija u kojemu bi se Hrvatska zalagala za deeskalaciju sukoba, za mirno rješavanje spora, za poštivanje međunarodnog pravnog poretka, za poštivanje suvereniteta Ukrajine. Dakle, tu je bio potpuno jasan. Jedna od rijetkih zemalja članica Europske unije koja nije protjerala ruske diplomate. Podržavate li... Rekao sam vam da ćemo o tome sjesti i raspraviti i na kraju donijeti odluku kako i na koju. Pa rekao sam da ću u raspravi koju budemo vodili na stranci i jasno na klubu zastupnika, da ću o tome osuditi. Osuđujem rusku agresiju na Ukrajinu i ponavljam na takvu odluku da se protjeraju ruski diplomati iz Hrvatske. Ćemo donijeti usuglašeno sa svim članicama Europske unije. Dobro, šesti puta, vi ko Branko Bačić, 6. travnja 2022. Mislite li da bi Hrvatska trebala slijediti članica Europske unije i protjerati ruske diplomate? Pa mislim da sam bio jasan. Dakle, ja osuđujem rusku agresiju i gradiranje pojedinih koraka kojima ćemo se odrediti prema ruskoj agresiji, ćemo donijeti na razini države u suglasju sa našim partnerima u Europskoj uniji i NATO-u.